Mi ćemo sada krenuti u ono što smo počeli 9. veljače ove godine. Otkrićemo grafit Vjesnica mira, prizor koji je nastao baš ovdje, odnosno na 30 metara od ovuda, u Riječkoj luci 1954. Danas otvaramo Vjesnicu mira, to je prizor iz 1954. koji se odigrao stvarno u Riječkoj luci kada je ekip skulptura Antuna Augustinčića krenula put New Yorka pred sjedište Ujedinjenih naroda gdje se i danas nalazi. Znači ono što ćemo vidjeti, to se i dogodilo prije, računajmo, 68 godina u Rijeci. Ovo je drugi već iz serije grafita koje mi organiziramo pod nazivom Refajse. Refajse znači oporavi se, vrati dugove, ali da udahnemo malo duh kreativnosti i samoorganiziranja, samoinicijative u naš lijepi grad. Skupili su se ljudi na Riječkoj enciklopediji Fluminensija i to je projekt samofinanciran. Ja se nadam da će se ljudima dopasti i to smo zato i posvetili taj grafit zbog načina financiranja i načina koji je napravljen, radni ljudi svojim sugrađanima. Znači to je namijenjeno za ljude, a ne za institucije. I poruka je uvijek ista. Trgnimo se, da sve što možemo napraviti, napravimo sami, bez ikakve ovisnosti, bez toga da se puno oslanjamo na druge. Pa evo, znači kako je sve organizirano preko te grupe Riječka enciklopedija Fluminenza, koja se cijelo vrijeme spominje u cijeloj ovoj priči. Vedrana se javila nakon što sam ja tagirao na Facebooku jednu sliku tko mi uzao moje igralište, sam tagirao i ona je skužila da sam to ja. Javila se privatnom porukom i tako je sve to krenulo. Objavili smo na Riječkoj enciklopediji da možemo to izvesti i ja bih tu napomenuo da sam ja zapravo samo izvođač tih radova, a drugi ljudi su tu bili logistika koji su skupili novce i ljudi koji su pomagali na neke druge načine. Pa želim se prije svega zahvaliti tim ljudima koji su sudjelovali u svemu ovome i pozdraviti moju ženu i sin. Pa materijala je potrošeno jedno 1800 kuna. Sve skupa je bilo skupljeno 2100, ali je nešto iskorišteno i na potrošni materijal i na majice kako bi se ovo uspjelo. Vremena je potrošeno oko 55 do 60 sati efektivnog rada. Dakle, tjedan dana smo radili sve skupa. Mislim, to se proteglo zbog vremena i na dva tjedna, ali tjedan dana efektivnog rada. Pa, ja mislim da ćemo nastaviti s ovom suradnjom i nadam se da će se uključiti još više grafitera, ne samo ja i ovaj koji je radio prvi grafit, Eduardo Filipović Sek. I to je to, nadam se da nastavljamo s tim edukacijskim grafitima. Pa lijepo je. Lijepo je ovako i one sive, gole prostore, bez obzira što više to nije u funkciji, uvijek je lijepo osvježiti sa tim grafitima, mada ovo nije grafit, ovo je prekrasno. Trebalo bi sve, gdje god se more, gdje je dozvoljeno, trebalo bi tako nešto raditi. Jako mi se dobro sviđa. Samo ne znam povijest o tome puno toliko. Vidim, piše tu da je išli iz 54. a sam došao u Rijeku 55. Ne znam povijest o tog, ovdje sam se mira. To bi trebalo to okrašavati po tim ulicama ovako stvari, ovo je baš lijepo. Da bi to još jedan reflektor da dođe dobro sjava, to bi bio još lijepo onako zgodno. Pa da je grafit je izuzetan, baš dobro napravljeno i vidi se da su se dečki potrudili i ta skupina ljudi koja je uložila svoje vrijeme i trud ovoga. Trebalo bi više ovakvih stvari u cijelom gradu, ne samo evo. Ovo je možda samo početak pa ćemo vidjeti dalje.